korektno ponašanje. Da biste mogli uopće doći u situaciju da komentirate tako nešto, morate biti u rangu premijera, odnosno morate biti u rangu predsjednika stranke. I na kraju krajeva to je premijerka druge države s kojom imamo određene odnose itd. itd. Znači, takve stvari se ne smiju događati. Ja sam naravno sve to prešutila i sve prešla sam preko toga, ali kad je Ljiljana Lovrić potpisala nešto sa Hrvatskom strankom, mislim da je ovdje jedino problem što je on potpisan sa Hrvatskom strankom. Da je potpisan sa nekom strankom koja nema hrvatski predznak, mislim da ne bi bio problem. Ja imam program čiji sam autor koji je usvojen. Ja se tog programa pridržavam. Tko god se toga ne želi pridržavati, onda ne treba biti članom HSSNHI-a. Dobro, jeste li vi posljednjih dana, kako se ova prašina oko vas podigla, puno vas je u medijima, te jeste predsjednica stranke, te niste, na koncu će sud dati konačnu riječ. Jeste li vi razmisli u jednom trenutku, je li ovo meni što trebalo, kako na koncu obitelj reagira na sve ovo što se događa oko vas? Obitelj bi najsretnija bila da se ja nikad nisam ni upuštala u sve ovo. Ali ja sam takva i volim izazove i volim pokušat nešto promijeniti. Znači, najlakše je sjediti kod kuće i komentirati da nešto ne valja ili ovo ili ono, a ne pokušat nešto promijeniti. Ja sam borac u životu, pokušala sam promijeniti, mislim da sam dobrim dijelom uspjela. Nažalost, bilo je više destruktivnih snaga nego konstruktivnih. Da li će te destruktivne snage u konačnici i pobijediti, to ćemo vidjeti. Znam da će sad po meni biti kojekakvih drugačijih optužbi, da će biti pokušaja diskreditiranja maksimalno, jer su me upozoravali, kaže vam i neki stari članovi NHI-a, da ko stane gospodinu Krešimiru Zubaku na put, biva pometen brzinom svjetlosti. Sve što je Ljiljana Lovrić krivila, postoji sud, na sudu, ako ne dokažu sve to što mi stavljaju na teret i što možda misle stavljat, jer sam je sad već etiketirana, postoji opet sud, znači optužba za klevetu, nanošenje ugledu časti i tako dalje. I dalje, cijenjeni gledatelji, Ljiljana Lovrić, gošća večerašnje emisije Dobar loš zao, pitanje za istraživanje javnog mišljenja vam je ponuđeno na ekranu. Smatrate li legalnom smjenu Ljiljana Lovrić mjesta predsjednice HSSNHI? 091-410701 broj je na koji možete slati SMS poruke, roc da ili roc ne. Vrlo jednostavno, požurite, imate još nekih možda 7-8 minuta prije zaključivanja vaše glasovanja. Nemojte zaboraviti, lijepa nagrada tvrtke MAM, distributera Pepsija, 7-Upa, Mirinde i još neki lijepi stvari za prostor Hercegovine vas očekuje, a mi smo dužni još malo vremena našim sponzorima. Kupujte dobro, kupujte provjereno. Garancija o podrijetlu i pređenim kilometrima. Garancija 6 mjeseci na motor i mijenjač. Svjetski priznati kvalitet. ISO 9001-2000. Autosalon Kramar. Ljubuški. Telefon 039-830-000. Mobitel 063-941-000 i 063-714-000. Autosalon Kramar. www.askramar.com. Platim pola Toyota, a odvezem cijelu. Fenomenalna financijska ponuda za sve Toyota modele. Pola platite sada, a drugu polovinu otplaćujte tek od 2011. Iskoristite grace period, uživajte u novoj Toyoti godinu dana, a nakon toga počnite otplaćivati drugu polovinu kroz mjesečne rate i period otplate od 12 do 48 mjeseci putem Unicredit leasinga. Agom Hertz, Višće polje, Mostar. Izaberite policu s kojom ste uvijek sigurni. Osigurajte svoje vozilo, svoju imovinu, život i zdravlje. BSO, to je to. Noće za skidanje. Besplatan internet za sve od ponoći do 7 ujutro. Noće za skidanje.
Monet. Još jedan pogled na vrhunska vina vinarije Čitluk, među kojima ima i onih za smijeh i onih za grijeh. Vidjet ćemo na koncu tko će se smijati, a tko će ispasti griješan. U svakom slučaju još nekih 10 minuta u emisiji je gošća Ljiljana Lovrić, s kojom imamo još nekoliko zanimljivih stvari. Gdje u ovom trenutku Ljiljana HSSNH je nakon svih ovih događanja? Evo, vi ste bili spremni ustvrditi kako je vašim dolaskom stranka dobila novi vjetar u jedra i kako je krenula u jednu kvalitetnu reorganizaciju. Ovo što se događa definitivno nije dobro ni za vas ni za stranku. Apsolutno se slažem sa vama. Mislim da je ova situacija HSSNH-u nanijela nesagledivu štetu. Znači sve ono što je do sad urađeno mislim da je preko noći palo. I to sam uvjerena pokazat će izbori, odnosno rezultati izbora kasno u noć 3.10. Žao mi je što se to tako zaista dogodilo. Bila sam spremna ići na bilo koju listu koju kažu i hodat od kuće do kuće, animirat glasače da što više podrže HSSNHI. No međutim, nekima, kažem, to evidentno nije u interesu, to će morati objasniti članstvu, odnosno morat će objasniti prvenstveno onima koji su krenuli za njima u cijeli ovaj proces. Sasvim iskreno, evo, ne znamo kakva će biti odluka suda, vi ste osporili odluku glavnog odbora o vašoj smjeni, oni dalje insistiraju da vi niste predsjednica stranke, dakle, ostaje na sudu presuditi. Međutim, presudi li sud u vašu korist? Vi znate da sa velikim brojem ljudi tu ne možete surađivati, vremena do izbora je jako malo i pitanje što se zapravo da učiniti. S druge strane, može li stranka uopće sad predati izborne liste ako ste vi ovlaštena osoba po statutu stranke za potpise ljudi koji će biti na tim listama? Prema izbornom zakonu Bosne i Hercegovine i prema pravilniku ovjeri političkih stranaka, nezavisnih lista, koalicija i kandidacijskih lista, liste ne može predati nitko ako nema mene kao predsjednice, odnosno ako moj potpis nije tu. Čak stoji, čini mi se, na listama i da potpis predsjednika mora odgovarati potpisu sa identifikacijskog dokumenta. Središnje izborno povjerenstvo je institucija koja svoj posao radi na jedan korektan i kvalitetan način, za njih je validno jedino rješenje sa suda. Bez tog rješenja liste ne može potpisati nitko osim mene. Ukoliko sud donese izmjenu rješenja, a ne može ga donijeti iz razloga što sud mora tražiti, sud traži statut da mu se dostavi i traži da mu se dostavi zapisnik sa sabora. A zapisnika sa sabora nema jer sabor nije održan. Prema tome, ukoliko sud na osnovu svega toga ne može napraviti novo rješenje, odnosno izvršiti preregistraciju. Ukoliko se nekim čudom to i dogodi, na svako rješenje imate pravo žalbe drugostupanjskom tijelu, a to je kantonalni sud u Sarajevu, i onda proces teče. Hoće li to drugostupanjsko odlučiti potvrdno, pa onda ići dalje, ili će drugostupanjsko vratiti prvostupanjskom. Znači, to su sad varijacije na temu i šta bi bilo kad bi bilo. Ja kao netko ko je dobio odluku o razrješenju od strane glavnog odbora imam pravo žalbe Saboru i ja ću tu žalbu i uložiti Saboru. Znači, Sabor se mora sazvat da bi se očitovao o mojoj žalbi. Ali ovo je do sazivanja Sabora može proći 2 mjeseca. Tako je, sve stoji. Može proći 2 mjeseca, točno. Dakle, stranka je u svojevrsnoj pat poziciji. Bez vašeg potpisa ne može predati liste za izbore. Ukoliko sud presudi u vašu korist, vi praktično s velikim brojem ljudi iz glavnog odbora, vjerojatno iz predsjedništva, ne možete kvalitetno surađivati i ne možete stranku pripremiti na kvalitetan način za izbore koji su eto tu pred vratima za 3,5 mjeseca. Pa, ja sam svim tim ljudima koji su glasovali za